pjesmu malo zaplesati. Evo, ruke gore, može. Drugim dijeli sreću tu. Ajmo, potapšajmo koljena, može. Kad si sretan i kad želim, drugim dijeli sreću svu. Kad si sretan koljena, potapšaj. Brzo potapšaj, pa idemo dalje. Lupi nogama. Ajmo, lupi, lupi, lupi. Kad si sretan, lupi nogama o pod. Lupi nogama, ajdi ovdje. Kad si sretan i kad želiš, drugim dijeli sreću svu. Kad si sretan, lupi nogama o pod. Ajmo, tako. Kad si sretan i kad želiš, drugim dijeli sreću svu. Si sretan, lupi nogama o pod. Bravo! Evo ga, draga djeco, dragi roditelji, polako je stiglo vrijeme da otvorimo naš treći dječji sajam u prelijepoj Brodskoj tvrđavi, zahvaljujući gradu Slavonskom Brodu. Naravno, evo, tu je naši gradonačelnik i zamjenici, doći će i pozdravit će vas, ali za početak, kao što sam rekao, imat ćemo plesni studio Brodski Leptirići, pa nastup vrtića Ivana Brlić-Mažuranić, pa Ceki, pa Kaskavela, pa dječje predstave kazalište Smješka iz Zagreba, pa dječje kazalište Ivana Brlić-Mažuranić Slavonski Brod, pa Top Dance, pa Mađioničar. Dakle, cijelodnevni program od 10 sati do 17 sati. Ali da ne dužimo, evo ga, ja bih ovako poslao na pozornicu, jer sada će nam, naravno, poslije službenog otvaranja, nastupiti pa studio za balet Brodski Leptirići. Oni ćemo otvoriti naš program i to sa koreografijom Proljetna priča. A plešu balerine Valentina Kujundžić, Lorena Bošnjaković i Barbara Šaf. A koreografija, a tko će drugi biti nego naša Olga Andrusenko? Pa molim jedan pljesak za naše Brodske Leptiriće i Proljetnu priču. Il cuore ti amo, blu.
qui, qui, qui si deve bere ecco. Se ti mangi o canti al tramontar qui, qui vede il vento. Pozdravljam još velim tekom, odnosno brodske lebriće.